Dobar dan još jednom svima. Cilj današnje presice Mosta je jasno podcrtati tri goruća problema danas svih građana u Republici Hrvatskoj. To su inflacija, korupcija i migrantska kriza. I to iz razloga jer danas je konačno sazvano predsjedništvo Hrvatskog sabora na kojem će se odlučivati o dnevnom redu o čemu će se raspravljati u Hrvatskom saboru. Mi želimo da se raspravlja upravo o ovome. Možemo raspravljati o svemu, o ovome se mora raspraviti. I to na plenarnoj sjednici. Zbog inflacije svi naši građani žive lošije. Zbog korupcije koja jede našu državu i zbog toga žive lošije. A o migrantskoj krizi će posebno progovoriti i naš zastupnik Marin Miletić. Što se tiče inflacije, neki će govoriti da se ona kao smanjuje. Jasno je svima da cijene i dalje divljaju i da država, nažalost, nije napravila dovoljno i nije zaštitila građane, iako je imala alate u svojim rukama. Navodno, sada izlazi novi paket mjera. Ono što bih ja molio, apsolutno sve, od medija do cjelokupne javnosti, ne slušajte riječi, nego pratite djela i učinak. Bitno je hoće li ljudi živjeti u konačnici bolje zbog toga. A ono što je činjenica, cijene divljaju u zadnjih 2 godine, plaće nisu rasle, a inflacija se prebija preko leđa najsiromašnijih u svakoj državi. Glede korupcije, zahtijevali smo da se nastavi rad sabora, dok god se ne istraži zadnja afera, plin za cent. Dan danas, evo prošlo je cijelo ljeto, odbili su nam taj zahtjev, dan danas mi ne znamo tko je odgovoran. Da Most nije upozoravao na tu aferu, na tu korupciju, dan danas biste imali istu uredbu i ne bi bilo opljačkano 15 milijuna eura, nego puno više. Samo zato što smo upozoravali, oni su bili otkriveni i morali su mijenjati uredbu. Ali bez obzira na to, mi ne znamo tko je danas odgovoran. Mi tražimo da se o tome javno raspravlja, to je u interesu svih građana Hrvatske. Je li se mi možemo igrati pravnih poslovničkih začkuljica? Možemo, ali ja želim vidjeti da je predsjedništvo sabora na razini, da je odgovorno i da samo prepoznaje važnost i da na današnjoj sjednici predsjedništva donese odluku gdje će se o tome raspravljati na plenarnoj sjednici i gdje će biti uključeni svi saborski zastupnici. Sigurnost građana Republike Hrvatske trebao je biti fokus svakoj politici. I ovdje ću baš biti jasan. Hrvatska je nebrojeno puta pokazala svoje veliko srce kad se radi o izbjeglicama i pokazat ćemo ga koliko god puta bude to trebalo. Drugo, Most se protivi atmosferi sijanja straha, pa ako hoćete od korone do migranata. Mi smo se uvijek zalagali za slobodu, za hrabrost, odvažnost i da se ne manipulira sa strahom. Ali ne možemo ne reagirati na nasilni ulazak stotine i tisuće migranata na dnevnoj razini koji prelaze granicu i time krše sve postojeće zakone u Republici Hrvatskoj, a s time da mi ne znamo ko su ti ljudi, gdje ti ljudi idu i kakve su im nakane. Imamo primjere država u EU, evo poput Danske, koje su rekle mi to ne želimo i mi ćemo sačuvati svoje društvo. Ali Plenković, koji je na daljinski Brisela, jer on ništa ne radi i o ničemu ne odlučuje bez Brisela, Plenković radi od Hrvatske hotspot. Javnost mora znati da gdje god neki migrant koji je ušao na područje Europe bude po navodnim znakovima ulovljen ili evidentiran, vraća se tamo gdje je evidentiran, to je Republika Hrvatska. I to je taj hot spot koji Plenković na daljinski Brisela radi i narod to mora znati, ljudi to moraju znati. Plenković od Hrvatske radi koloniju, a Hrvatska neće biti ničija kolonija. Prema tome, pozivam nadležnog ministra, pa ako hoće tamo i korak dalje, od ministra do predsjednika Republike, neka svatko radi svoj posao.
a to je čuvanje svojih granica i čuvanje sigurnosti, sigurnosti za svakog svog građanina na području Republike Hrvatske. Pozivam odgovorne da se odgovorno i ponašaju.